Prva stvar je mentaliteta. Dakle, jeste li vidjeli na kraju prvog produžetka govor tijela naših igrača, odnosno kako se hrabre, kako vjeruju? Govorio sam prije početka emisije, prije početka utakmice u emisiji koliko je to važno. Dalić je napravio izmjene, dakle prešao je na Perišića, spustio na mjesto Sose, bacio dva napadača, krenuo je sa ubačajima sa strane.